promišljamo na današnji mjestu, mi vam svoj ostavljam, mi vam svoj dar. I ne samo da ja možda nešto pričam, ako je doista i želja vaša da se uključite u neko promišljanje i iskustvo, dobrodošli, stvarno ne mora biti kao neka propovjed u tom smislu. A poslije toga bi vas onda svakako zadržao na jednom prigodnom trenutku sa Gospodinom, kao što imamo tamo u samom programu, piše, trenutak pred Gospodinom. I tu ćemo imati izloženu presveto, gdje ćemo uputiti Gospodinu molitve, slušati nakane i naravno sudjelovati u svemu tome, otvoriti se Gospodinu u svome srcu. I onda će biti prigodni trenutak blagoslova sa presvetim. Ne znam, vidjet ću možda u tom nekom trenutku da samo presvet onda bude pred vama, da doista bude tada podignuto pred svima vama, da osjetite tu jednu duhovnu blizinu Gospodina i ostvarenja ovih riječi koje je doista uputio i koje su današnje naše geslo. Evo mladosti, otvorenog srca, pozivam vas da poslušamo odlomak sutrašnjeg evanđelja koje govori o Isusovim riječima koje su i današnje naše geslo, a svakako kažem poveznice su onoga što sam na propovjedi spomenuo, zašto je to tako baš izabrano. Iz evanđelja je po Ivanu i odlomak kaže sljedeće. Reče Isus svojim učenicima: ako me tko ljubi, čuvat će moju riječ, pa će i Otac moj ljubiti njega, i k njemu ćemo doći, i kod njega se nastaniti. Tko mene ne ljubi, riječi mojih ne čuva. A riječ koju slušate nije moja, nego Oca koji me poslao. To sam vam govorio dok sam boravio sa radite Duh Sveti, koga će Otac poslati u moje ime, poučavat će vas o svemu i dozivati vam u pamet sve što vam ja rekao. Mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Dajem vam, ali ne kao što svijet daje. Neka se ne uznemiruje vaše srce i neka se ne straši. Čuli ste, rekao vam, odlazi i vraća se vama. Kad biste me ljubili, radovali biste se što idem Otcu, jer Otac je veći od mene. Kazao sam to sada, prije nego li se dogodi, da vjerujete kad se dogodi. Evo ovaj odlomak koji je sada pred nama, koji smo čuli. I zašto je poveznica sa svijetom? Pa ono što smo u propovjedi spomenuli, zašto nas svijet mrzi i možemo li to nositi? Možemo li biti mi dalje Kristovi ako nas svijet mrzi? I ono što je veliko pitanje, a gdje je Krist onda u svemu tome? Da li je Gospodin sam? Da li jeste u ovome svijetu naš Gospodin? Vjerujem li da Gospodin gleda na mene? I može li Gospodin pobijediti ovaj svijet? Isus govori o hranitelju i govori da nam se srce ne uznemirava. I ne samo to, nego da se i ne straši. Jako je prisutno to u svijetu. Svuda, nevezano za godinu. Ali ono što se spominjalo, razlozi zašto svijet počne da udara na nas, našu osobnost, naše ponašanje, naše uvjerenje i šta se događa s nama. Evo dijelim iskustvo koje susrećem u vašim životima, a i sam prošao u puno ranije. Budeš nemiran u svemu tomu. Ako osjećaš da svijet se ne slaže s onim što ti vjeruješ i što ti želiš da živiš, prva stvar koja je teška svima nama je kako da izdržiš sve. Zašto? Jer uglavnom društvo kome pripada
neće me znati. Neće mi ni tražiti nešto posebno. Ogovarat će me, mi znamo vidjeti da uvijek bude simpatično. I meni je loše, osjećam se usamljen. Osjećam se odbačen i onda u svojim tim mladenačkim danima počnem da živim protiv nečega što moje srce osjeća. Samo da bi tu ostalo. Samo da bi rekao, imam s kim izići, s kim se druži, s kim imati kontakt, šta je Facebook, Instagram ili šta. Da ima ko da lajkuje, stavi šeruje. Reći ću da ne vjerujem na neke stvari, promijenit ću svoje mišljenje. Bojim se. I ne samo to. Kada se dogode poteškoće, kada se dogode rane, kada se dogode boli, odbačenosti, tko može u tome pomoći? Može biti možda prijatelj ili prijateljica, ali ne može do kraja. Možete saslušati, može ti nešto reći, tebi će biti drago što imaš koga možda, ali rana stoji. Rana stoji. Kako i tko može da mi pomogne ako je moje tijelo obešašćeno, da tako kaže? Kako se osjećaš ako si kao cura dala svome dečku sve svoje misleći da je on taj, on te iskoristio? Ili kako se raduje muškarac koji misli da je sve ok, ako tako povređuješ djelovu, misleći da je to sasvim ok? Tko pomaže u svemu tome? Osjećaš se nesigurno, osjećaš se u poteškoćama i sam. I ne samo to. Svi izruguju da posebno u ovome posljednjem vremenu Gospodina. To je bezvezarija, kao što sam spomenuo, crkve, zastarjeno. A isto tako, dragi mali, mnogo puta je osjećaja da ne poznamo dobro svog Gospodina. I onda imamo sliku koju svijet govori da je Bog, a ništo jeste. I na kraju ga ostavimo. Ne samo to, nego i nadalje što se tiče naših susreta s ljudima. Ono što je neko moje iskustvo kada nailazim na mlade ljude, mislite ja sam nekog izdajem, nego općenito da gledam mlade, treći, četvrtog osnovne, pa nadalje i tako dalje. Primjetna je neka nezadovoljstvo i ljutnja u dubini mladog čovjeka. Među starijima, nekad se da ovo misle samo da mislim na mladce, ali zašto je mlad čovjek već toliko ljut? Zašto tako brzo plane, svađa se, u stanju je biti surov? Ne trebam da pričam, dragi mladi, sami dobro imate, pa možda čak i dijelite te predivne snimke kad neko nekog fizički zlostavlja. Ne, to je i muško i žensko. Zašto je taj bijes u nama? I znajte, ako pokušate vi donositi mir, taj bijes će se sprovaliti na nas. Možete li to nositi? Isus je sam rekao, mene se pomogli. I vaš ako budete tvoja. Ali, evo u svemu tome, zašto sam s tim razlogom htio izabrati vaše mjesto i dijeliti ga s vama? Jer primjećujete se nemir u srcu. Nezadovoljan sam. Treba mi nešto. Mrzim, odbacujem. Vi sami znate. Sve možete li manje s roditeljima. Možda čak i roditelji su na svoj način, ne znam, svako ima svoju priču. Želi da te lijepo sluša, a da sutra ne govori drugome i da mu vjeruješ. Ja znam, cure, da tražiš muškarca koji će te nositi kao svoj najveći blago, ali ne znaš li da nađeš.
i u stanici otići protiv svega onoga, a je drugačije. Ili muškarac, tražimo, jer predivno nekoga, ko će biti, kako kažu, ljepša moja polovina, moje sve. Onda ostaneš razočaran ili ne znaš kako dati ljubav. Šta znači biti istinski muškarac toj osobi. I onda dolazi ova Isusova rečenica. Mir vam ostavljam. Mir vam svoj dajem. I ako ste primijetili možda nastavak toga, dajem, ali ne kao što svijet daje. I onda da uzmem da bavim, kakav je to mir svijeta, a kakav je Isus mir. Njegov mir je mir dubinemog bića. Ne znam koliko ste u zajedništvu s Bogom. Ne znam. Možda se pomoliš nekad, dođeš u misu nekad, ispovjediš se nekad, možda sad ne slušaš, jer je tvoj život savršen. Ok, ali ti si dalje nevjeran. Šta je ono? Šta će biti s tvojim životom? Evo to duboko razmišljam, jer susrećem se, odrastam, gledam, pitam se, zašto je to toliki nemir? I želim vam na bliži način govoriti o Gospodinu koji daje mir. Ne da bi tebi bilo savršeno u životu, već mir koji tebi daje puninu tvoj biće. Znam ko sam, znam što jesam i kuda trebam biti. I znam čiji sam, tek je to posebno. Božji, ne nešto tamo okolo nama, Božji sam. A to znači moje biće pripada nekome koji nema prolaznosti. I ne samo to, kad Gospodin kaže daje ti mir, to nije ono nema, sidi u sobi, zadje tišine, ne, to je tako predivan mir, zbog kog se raduješ što jesi. I evo ovome trenutku želim sam, kad se bude iznijelo presvjetno, dajte Gospodinu srce. Otvorite srce da čujete te riječi, mir vam ostane, mi vam svoj daje. Ja mislim da svim mi dobro to znamo kad nekom nešto daješ, šta to znači? Nećeš vraćati, od srca daješ. Kad tebi Bog svoj mir daje, onda me baš briga šta svijet misli. Baš me briga šta svijet kaže, što hoće, ja znam čiji sam. I evo ovaj trenutak će se nastaviti izložen presvetom, sa prigodnom molitvom, meditacijom, razmatranjem. Doista vas od srca pozivam, otvorimo svoje srce, otvorimo svoje misli, Gospodinu svemu onome što jeste i onda naravno od Gospodina primiti taj blagoslov, primiti taj njegov mir. Evo mladosti, u ovome trenutku bi sad tako i nastavio, tako što ćemo izložiti presveto i kad bude se presveto izlagalo, volio bih ako je moguće da zapjevamo ovu prvu slovu pjesme Klanjati se smirno. I kada to bude, onda ćemo ostati prema tišini, slušajući meditaciju, slušajući molitvu, naravno prateći ono što piše. I evo, ako možda potrebu samo pojašnjenje, prilikom tih molitava koje će se govoriti pred presveti, piše ovdje, kaže, prilikom molitve svećenik izreče poklika, pa to svi ponovno. Znači, kad završi prigodni tekst, reći ću množi mi vjeru da te mogu vidjeti Gospodine. I onda posle mene, svi mi to ponovimo kao svoje pripadanje i svoju naknadu. I poslije toga, naravno, uz Gospodina da budemo i od njega blagosloveni. Razmišljao sam koliko je možda izvodimo da presveto kad se bude podiglo za blagoslov, bit će sveopći blagoslov,
očigledno sa svakako od vas bude prisutno, ali bi volio, ako ste voljni, ja bih došao skrestiti ispred vas, podigao ga i volio bih da oni koji su bliži meni, da stave ruku na ranu i da svi jediniču zajedno stavimo ruke i drugima na ranu, kao zajedništvo sa Bogom, zajedništvo sa Gospodinom, i u tom trenutku, ako se slažete da izmolimo apostolsko vjerovanje i molitvu Oče naš. Može? Evo, hvala vam. Sad ćemo polako iznijeti se krst, to sad bude sad kako uče, i kad budemo istini, zapjevat ćemo pjesmu Plakati se smijemo. Gospodine Isuse Hriste, prisutni i živi među nama, želiš nas čuti, dotaknuti, blagosloviti, pozdraviti, jer imaš neizmjernu ljubav prema svima. Umnoži nam vjeru da te jasnije vidimo i prepoznajemo, da Tvoju prisutnost osjetimo cijelim svojim bićem i budemo ispunjeni radošću jer si s nama. Zato molimo, umnoži mi vjeru da te mogu vidjeti, Gospodine. Umnoži mi vjeru da te mogu vidjeti, Gospodine.
pred Tobom smo, jer te trebamo. Ali ti najprije zahvaljujem za sva dobra koja imamo, jakost i mir koji nam daješ kada je ne mislimo da si s nama. Hvala ti na daru života, bližnjima i dobrim koracima u životu. Što smo stvorili tako čudesno i što je tvoja ljubav uvijek nad nama. Zato kličemo, hvala ti što me ljubiš, Gospodine. Hvala ti što me ljubiš, Gospodine. Poznaješ nas, Gospodine, bolje nego mi sami sebe. I vidiš koliko u nama ima unutarnjih rana i duših srcu. Rane koje su tu već od začeća. Molimo te milinom svoga duha i svoje prisutnosti zacijeliti te rane. Rane ako smo bili neželjeni kao djeca. Od rana koje su nastale nedostatkom majčine ili očeve ljubavi, pretjerane strogoće ili gluposti, zbog odbačenosti ili samoće, izrugivanja, poniženja, zapostavljenosti ili iznevjerenosti, napuštanja roditelja, prijatelja, rodbine. Pogledaj rane nastale zbog smrti voljenih nam osoba. Pozdravi rane nastale po fizičkoj voli, grubostima, napadima, zlostavljanjima, silovanjima, abortusima i bilo kojoj drugoj boli koju i sam poznaješ. Zato molimo, iscijeli moje rane, Gospodine. Iscijeli moje rane, Gospodine. Učini me novim bićem, Gospodine. Oprosti mi grijehe koji duboko povređujem sebe i druge. Oprosti svako djelo, misao i riječ po kojoj sam ja nanio bol tijela ili ranu u srcima drugih ljudi. Svu moju mržnju i netrpeljivost, zavis, oholost, ljubomoru i bludnost, želju da vladam i upravljam drugima, a napose prema svojim voljenima. Sebičnost i tvrdokornost, ponižavanje, iskorištavanje i obezvređivanje osobe kraj mene. Moje osuđivanje i odbijanje pomoći. Toliko toga proživim moje biće da nisam ni svjestan, kolike sam boli nanio i drugome i sebi. Potakni mi srce iskreno se kajati za grijehe svoje, napose teške grijehe. Zato molim, smiluj mi se i oprosti, Gospodine. Smiluj mi se i oprosti, Gospodine. Gospodine, mnogi su me ranili. Neki ljudi možda više nisu to, a neki su i dalje uz mene nastavljajući me povređivati. Pomozi mi imati snage ići dalje. Rekao si da praštam onima koji nas progone i to zna biti toliko teško. Pomozi mi tebi vjerovati, svoje rane predati jer je meni oprošteno, da i ja svim srcem praštam drugima. Molim za sve koji su me ranili i koji me povređuju. Oprosti im, Gospodine.
mene s njima promijeni. Sav sud tvoje pravednosti predaje. Učini me snažnim i svojim i da srce moje okrene prema tvome, koje je praštalo i na križu, oprosti im, jer ne znaju što čini. Zato molimo, učini srce moje u srcu svome, Gospodine. Učini srce moje u srcu svome, Gospodine. Naši životi, Gospodine, ispunjeni su mnogim bolima. Teško nas pogađaju boli tijela, toliko je bolesti, nemoći i umirući. Gospodine Isuse Hriste, živi i uskrsi. Dolazi ti kao što su i onda tebi dolazili svi nemoćni i bolesni. Vjerujem u ti, zato vapim Isuse, Sine Davida, smiluj mi se. Dotakni svojom rukom moje boli i nemoći i sva bolesna mjesta. Obrani nas od svake poročnosti te oslobodi od ovisnosti, droga, alkohola i kocke, bilo koje druge neumjerenosti, ispuni mirom i sigurnošću koju smo tvoju. Oslobodi nas straha, bilo koje vrste nesigurnosti i tjeskobe, odbrani od očaja, stresa i depresi. Molimo te za sve naše voljene i sve prijatelje koje znamo da boluju na duši i tijelu, te i njih pohodi u svoj milosti. Blagoslovi nam dušu, tijelo, razum i slobodu, da budemo i ostanemo tvoji, prihvatajući tvoju volju u našem životu. Dozvoli da osjetimo tvoju ruku na našim bolnim mjestima. Zato molimo, ako hoćeš, možeš me ozdraviti, Gospodine. Ako hoćeš, možeš me ozdraviti, Gospodine. Opasen Tobom, Gospodine, želim se pokajati od odreći svih dijela po kojima sam zanijekao vjeru u Tebe. Odrećem se svih dijela koje sam ja svjesno učinio. Odrećem se ako vjerujem o manjini, razumljenje svoje, ako vjerujem u crvene končiće, gatari, bračare, astrologi, vjernemičar, joga, vježbe, gledanje u šoru, tarakar. Odrećem se ako je bilo prizivanja duhova nekad u društvu. Odrećem se bilo čega i druga koje njemu služi u crkvi. Odrećem se trenutaka kada sam drugima preporučao da idu takvi ljudi. Svakog trenutka kada sam se oslanjao na bilo kakva talismana ili ako sam možda u svojoj vezi ljubavi zaključavao katance za ljubav, ljubav se ne može vizati i zaključati, ona je slobodna. Obećajem Svetoj svoga života ukloniti i tebi se vratiti, molitvi i sakramenti. Zato molimo, odričem se, oprosti mi, Gospodine. Odričem se, oprosti mi, Gospodine. Kako si me, Gospodine, po krštenju zavolio, a po krizmi danima Duha ispunio. Ali nažalost često sudjelu nisam živio, možda je se čak i stidio. Oprosti mojim roditeljima ako nisu ispunili krsno obećanje da će me odgojiti i poučiti u vjeri. Tako svetu dužnost zapustili. Ako se oprosti ako sam ja taj roditelj. Oprosti što sam dar i snag Duha Svetoga po krizmi stavio u strani. Zato te molim sada, obnovi moj krstni savez, umnoži mi vjeru, učvrsti nadu i usavrši ljubav. Neka svijeti tvoje svetlo mojim vjerima i životom i bila versom Karina. Neka se obnovi sila Duha Svetoga koju sam po krizmi primio, vodili me darovi njegovi mudrost, razum, savjet, jakost, znanje,
pobožnosti i strahu Božiji. Snaga me Duha vodila da tebe ljubim svim srcem svojim, svom dušom svojim i svim umom svojim i bližnjim kao sebe samoga. Zato molimo, obnovi nas, Gospodine, po Duhu Svetom. Obnovi nas, Gospodine, po Duhu Svetom. I u ovome trenutku, Gospodine, spominjimo se naših preminulih predaka, možda roditelja, braće, sestara, djece. Svakog trenutka i voljenog koji je duboko uvrijedio moje biće, doista uneo veliku težinu i tugu. Molimo za sve naše preminule da, Gospodine, u tebi imaju svoj mir, da mi ne osjećamo prazninu, već zahvalno što smo ih imali u svom životu i nadu i šekujući ponudi su srcima u vječnosti. Blagoslovi ih i oprosti njihove grijehe koje možda su moje biće ranili, nismo stigli oprostiti jedni drugim. Daruj, Gospodine, nije li jer im ja želim oprostiti, i u Tvome milosti neka imaju doista vječni mir. Zato molimo pokoj vječni, daruj, Gospodine. Pokoj vječni, daruj, Gospodine. Kruh s neba dao si njima, aleluja. Koji svaku slast u sebi ima, aleluja. Molimo se, Gospodine, ostao si s nama u prilikama prvoga jedinja. Častimo te i hvalimo Tvoje prisutnosti koja je pred nama i zahvaljujemo za sve ono što nam daruješ u našem životu. Da nam uni vjeru da ti istinski vidimo u prisutnosti, posti, slaveći te i časteći i radujući se jer smo Tvoji, vodeći za sobom u sve dane svoga života, u Kristu Gospodinu našem. Amen. Zamolit ću da se možete slobodno ustati i doći do presuda. Stvoritelja neba i zemlje, sveta i Tvojega imena.
i u Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Otca i Sina, koji se s Otcem i Sinom skupa časti, zajedno slavi, koji je govorio o prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanje daj danas i otpusti nam dužne naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Presveto će ostati izloženo. Čujete mi ovako? Presveto će ostati izloženo do kraja susreta. Koji god želite u svojoj osobnoj molitvi ostati ili možda zajednički kao župa, to je vaš odabir. Naše druženje nastavljeno u okviru kapela, odnosno dvorištu, ne mora se odmah razići. Program po ovome je u duhovnom smislu završen. Ali presveto je izloženo, imate mogućnost biti pred Gospodinom, što rekao, a naravno i u našem zajedništvu kao vjernici, braće i sestre, mladi prijatelji Hristovi, ostati i družiti se uz glazbu, za populače, još malo se osvježiti, družiti, a poslije po vašoj potrebi želi možemo se vratiti svojim domovima. Temo rado sutra u nedjeljnoj emisiji. Otvorite srce kad budete slušali Evanđelje, jer znate da ste se Gospodinom susreli da vam je dao taj njih. Mladosti, hvala vam na zajedništvu koje ste i danas htjeli imati sa nami svećenicima u ovom mjestu jedni s drugima, što ste se odazvali pozivu i doista, evo, pred vas stavljam jednu molbu. Kao što sam rekao, možete napisati kritike, prijedloge, sugestije i što god slično, kako bi naše susrete obogatili, možda obnovili. Preporučam isto tako prijedloge za mjesta, za susrete, u prvi put smo sad ovdje. Pa da vidimo što nam je moguće. Mladi, ja sam i ranije spominjao, imamo taj naš Facebook grupu Mladi svjetski biskupije. Neko čujem od mladih ovako, da li je moguće nešto da napravimo za nas kao biskupiju, što se tiče mladih, da li da bude to kao neki YouTube kanal, nešto slično u tome duhu, u ovoj tehnici koja jeste. Molio bih vas da budete suradnici u tome, da možda budete gosti tako video pozivima i slično, pa evo pokušat ćemo to u nekom narednom periodu ostvariti, ja se nadam, zato kažem treba mi pomoć, jer ja sam malo tu kao tehnika, znaš, ovako mičem, ali mislim da bi mi mogli u tome pomoći, da zaživimo još više tih susrete, da zaživimo i te možda zajedništvo na taj video neki način, kroz neke emisije, nadam se da je sa strane biskupa da je neka podrška, odobrenje, hvala vam na tome, pa ćemo vidjeti što je dalje. Zato kažem, ako vidiš prijedlog i ovako, sve ćemo uzeti u obzir na neki način. Biskup, hoće nešto. Gospodin je tu, pa ću vam više govoriti nego ja. Htjeli sam reći još iskreno hvala za ovo zajedništvo koje se doživio danas zajedno s vama. Jednu oazu molitve i sabranosti koju bi želio da duboko ostane u našim srcima i da je ponesemo svojim obiteljima. Da tamo svjedočimo radost Uskrskoga Gospodina koji je ovdje prilikama kruha među nama, koji nas želi zaista obdariti svoj mir, da se mir koji smo u svojim srcima, da li iz naših srca zrači prema onima
kojima je to potrebno, prvenstveno naši bližnji kućani, a onda i oni drugi s kojima se družimo u školi, na fakultetu ili na drugim nekim zgodama. Ono što bih vas još zamoliti, prije toga još riječ hvale našem veličasnom društvu za ovaj lijepi susret, za animaciju koju je učinio, vama, dragi svećenici, koji ste dopratili svoje mlade ovdje na ovaj naš susret, na ovo znakovito mjesto u kapelu ili Mira, odnosno goste od Mira ovdje u Sremskim Karlovcima. Hvala za to svjedočenje i vašu blizinu. Ono što sam htio reći, da je naša biskupijska zajednica ovakva koja je, mlada, a i stara. Evo, na svojevrsnoj prekretnici potrebni su nam dobri ljudi, potrebni su nam dobri svećenici, dobre časne sestre. Potrebno su nam duhovna zvanja, a Bog možda i nas, nekoga od vas poziva u dubinama vašeg srca, vaših misli i osjećaja, pa ne bojte se, budite odlučni. Ako vas zove, recimo svoje Gospodine, jer je to zaista važno. A isto tako, ako vas zove u obiteljskom i životnom hodu, i tu se odazovite, ne bojte se života. Život je tolika sretnja i tolika dragocjenost, da ne možemo predočiti svojim mislima do kraja što on sve znači. Na svemu tome ne bojte se. To je poruka i ovog susreta sa Gospodinom ovdje u ovome svaku. Još jedan put hvala za prisutnost, hvala za molitvu, hvala za ono što će se čete svjedočiti u svojim obiteljima, u školi, na fakultetima i drugim mjestima i molite za nas svećenike, molite za nova duhovna zvanja, molite se i međusobno jedni za druge da ostvarite ono na što vas je Bog pozvao. Budite otvoreni životu. Hvala lijepo. Koji želite ostati u miru i tišini pred Gospodinom, evo imate priliku, koji žele otići vani u dvorište, osvježite se, molim vas, dostojanstveno i u miru otići